Ko će osvojiti naslov prvaka u HNL-u, kakvi su sve raspleti mogući, postoji nekoliko scenarija, neki su više, neki manje realni, imamo i nekoliko teorija zavjere, pa pripremite kokice i let's get ready to rumble! Pazi sad najluđi mogući scenarij. Dinamo remizira sa Belupom i pobjedi Loksu i Varaždin, to je 7 bodova. Rijeka tuče Šibenika i Slavena i izgubi od Hajduka, to je 6 bodova. I Hajduk pobjedi sve 3 tekme, 9 bodova. Sve 3 momčadi imale bi 65, a prvaci bi postali Riječani jer su bolji u međusobnim susretima, osim ako ih Hajduk ne bi pobjedio sa 4 gola razlike na Poljudu. Rijeka je jedina momčad vodeće trojke koja sve drži u svojim rukama ili nogama. Kada bi Đalovićevi komandosi pobjedili sve 3 tekme do kraja, uzeli bi titulu, ali istovremeno imaju i najteži raspored jer su opterećeni finalom kupa protiv Farmaceuta. Ali ne samo to, opterećeni su oni i gostovanjima. Pazi sad ovo. Šibenik u gostima, pa u kupu Belupa u gostima, pa Hajduk u gostima i tek zadnje kolo Slaven na Rujevici. Koliko će ta duga putovanja na gostovanja utjecati na Riječane? To će biti zanimljivo ispratiti. Od Rijeke do Šibenika 350 km, pa još nazad. Od Rijeke do Koprivnice 260 puta 2 je 520, a od Rijeke do Splita 415 i nazad je 830, znači 2050 km onako odokativno, a nema Sopića da zaustavi karavanu na benzinskoj i okrene rundu za sve. Od Hajduka se očekuje da pobjedi sve do kraja i dočeka kiks Dinama. Prva jednadžba. Gostovanje kod Gorice. Ove sezone Spličani su Turopoljce pobjedili 2 puta, no baš na gostovanju su kiksnuli i izgubili. Ako uspiju do sva 3 boda, slijedi utakmica biti ili ne biti, Rijeka mora pasti na Poljudu. Koliko je ta priča realna, u derbijima je sve moguće, ali za pobjedu vjerujem da će Gattuso morati izvaditi figu iz džepa i preuzeti više rizika. Ako pobjede, slijedi im nezgodno gostovanje na Šubićevcu u zadnjem kolu, no optimizam može podgrijati podatak da protiv Šibenčana imaju odličan niz od 7 pobjeda. Ako Hajduk uspije pobijediti sve 3 tekme, imao bi 65 bodova i trebao bi mu samo jedan kiks Dinama, remi ili poraz. I prije samo mjesec dana, kad je Slaven bio u top formi, a Dinamo u banani, rekli bismo da, vrlo je realno da će Dinamo prosuti još negdje bodove, najvjerojatnije protiv Belupa, ali sada, odlaskom Kanavara i sa 2 vezane pobjede u derbima protiv Rijeke i Hajduka, povratkom Petkovića, realnost je da Dinamo to pobjeđuje makar i na mišiće, a onda Lokomotiva pa Varaždin na Maksimiru u zadnjem kolu, to bi trebalo biti rutinsko odrađivanje posla. Kao što Hajduku treba kiks Dinama da bi imali sve u svojim rukama, tako i Dinamu treba kiks Rijeke. To znači da bi predzadnje kolo, veliki jadranski derbi na Poljudu, moglo biti jedno od rijetkih u povijesti kada će modri suporteri drukati za bile. Što mislite kako će se nikad uzbudljivije prvenstvo Hrvatske rasplesti do kraja? Pišite nam u komentarima, a sad idemo na još nekoliko teorija zavjera za kraj. Bojište. Prva kaže, Loksa će opet pustiti Dinamu jer kao i Čabraja je zbog toga dao otkaz kada je bilo sasvim logično da odradi sezonu do kraja pa onda krene u neke nove izazove. Druga teorija, Rijeka i Belupo dogovorit će se pa će Farmaceuti pustiti Riječanima u prvenstvu, a Riječani njima u finalu kupa. Treća, tko će koga stimulirati da igra bolje u završnici. Tu se najviše priča o Dinamu jer kao imaju najviše love pa se naklapa o tome kako će financijski motivirati igrače Šibenika i Belupa da daju i više od 100% protiv Rijeke, ali nitko ne priča o tome da bi bilo najlogičnije stimulirati igrače Hajduka da u izravnom okršaju s Rijekom otkinu pokoji bod. Na sve to nastavlja se i četvrta teorija koja kaže Hajduk će pustiti Rijeci samo da Dinamo ne bude prvak. Zašto? Zato da ne uhvate još jednu ligu prvaka i sa novih 35-40 milijuna eura ne postanu skroz nedostižni na čelu sa Zvonimirom Bobanom koji bi mogao klub podići na još višu razinu. I što kažete na ove teorije zavjere? Pišite nam u komentarima, stisnite jednu sviđalicu, pretplatite se na kanal ako želite još ovakvog sadržaja i do sljedećeg puta, aj bok!